Karamel torta sa jabukama sastojci potrebno je 1 ke jabuka 200 g šećera 1 do slatke pavlake 50 g putera 1, 2 kašičice cimeta 1, 2 kašičice jumbira u prahu 2 čaše. Od 180 g kisele pavlake 5 kašika šećera 100 g mlevenog keksa 3 jajeta 50 g putera 7 kašika šećera 1 do mleka 3 kašike griza 12 kašika brašna 1 kesica praška za pecivo 200 g šlag krema u prahu 2 kašike šećera 3 dol vode priprema jabuke oguliti i iseći na 4 minus 6 parčadi. Zavisi od veličine jabuke u posudu za pečenje, prečnika je 25 cm, staviti 200 g šećera i karamelizovati da bude svetlo-brown boje, dodati slatku pavlaku i puter i kuvati na tihoj vatri da se karamel istopi. Na karamel poređati u krugi isetkane jabuke. Peći na 200 stepeni da jabuke omekšaju. Umutiti 50 g putera sa 7 kašika šećera. Dodati 3 žumanceta, 1 dl mleka griz, brašno, prašak za pecivo i umućen sneg od 3 belanceta. Masu preliti preko polupečenih jabuka i peći na 180 stepeni 20-25 minuta. Pečenu tortu staviti izvrnuti na tacnu da gore dođu jabuke i ostaviti da se ohladi. U 2 čaše pavlake staviti 5 kašika šećera da stane 5 minuta i povremeno mešati da se šećer istopi, dodati stoge mlevenog keksa i premazati preko jabuka. U posudu staviti dva kašike šećera, karamelizovati da bude svetlo brown boje, dodati 3 dl vode i kuvati dok se karamel ne istopi. Ostaviti da se dobro ohladi. Umutiti šlag krem u prahu sa ohlađenom karamel vodom i ukrasiti tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe